Hrvatske gospodarske komore, gospodina Luke Burilovića, u ime Gospodarskog vijeća Županijske komore Vukovar i svoje osobno ime. Ovo je svakako jedan krasan događaj danas, zahvaljujući Lotus Mediji i gospođi Mari Majstorović, koja je uložila iznimno truda i ulaganja zapravo da nas sve okupi danas na ovoj konferenciji. Vi sami iz dnevnog reda vidite ko su sve današnji predavači, ko su sve ovdje uzvanici i što će zapravo objasniti kako ćemo se ponašati nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Mi znamo kakav smo mukotrpan put prošli kroz predpristupne fondove, zapravo vezano na gospodarstvo i uopće ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Sada kad smo ušli, sada smo se pojavili na tržištu od 500 miliona ljudi. Dakle, naše tvrtke da bi na tom tržištu bile, gospodarile, prodavale, kupovale, svakako moraju prilagoditi svoje poslovanje novim uzancama koje Europska unija, odnosno tržište zahtjevno, tržište Europske unije i traži. Tako da je zapravo kroz cijeli dnevni red ove konferencije se provlači ta nekakva... U industriji i poljoprivredno-prehrambenoj industriji tu radimo dva centra kompetencija, jedan za slavonski hrast i jedan za ratarstvo i povrtlarstvo. Ti projekti su nam iznimno važni jer kroz njih želimo stvoriti jednu tehnološku platformu gdje želimo potaknuti naše poduzetnike, poljoprivrednike na korištenje novih tehnologija kroz čitav akcija i primjera dobre prakse i da oni na konkretnim primjerima mogu vidjeti koje su prednosti uvođenja nove tehnologije i inovacije. Istaknuo bih i projekt zajedničkim snagama do inovativnog okruženja koje smo radili u okviru prekogranične suradnje sa Bosnom i Hercegovinom gdje smo... Evo, ja vas sve srdačno pozdravljam i zahvaljujem. Nastavit ću se u stvari na zahvale. Zbog toga ću biti prisiljena čitati da ne bi slučajno nekoga zaboravila, ali u poantu ćemo u stvari svi zaključiti. Dakle, meni je divno imati priliku ovdje sa svima vama sudjelovati, jer ovo je jedan stvarno skup koji je okupio veliko proaktivno društvo poduzetnika, predstavnika javnih tijela, općina, gradova, javnih ustanova, ministarstava, razvojnih i financijskih agencija. Imamo čak 2 fakulteta danas, poduzetničke inkubatore, vrhunske predavače, pa čak i učenike srednjih škola i njihove profesore. Kada smo prošle godine radili 3. konferenciju, evo samo ukratko, dogodile su se poplave, toga se svi sjećamo, i bilo je onako, kako bi rekla, otpora, govorili su mi, uvjeravali me da ne pokušavam organizirati konferenciju, jednostavno da to neće uspjeti, a svi smo bili usmjereni u poplavljena područja, stvarno dogodila se velika prirodna katastrofa. Novci su bili usmjereni tamo gdje je bilo potrebitije. Međutim, kako mi pratimo kroz konferencije upravo trendove i što se sve događa u našoj županiji, mi smo i nazvali pogled prema dnu ili prema vrhu. Što nam drugo je tada preostajalo ako smo već i pali na dno, ako se još dogodila prirodna katastrofa, već dignu glavu gore i reći ajmo se udružiti, tako se i sve događalo. Gradovi, županije, sve se usmjerilo gdje je potrebno bilo, međutim meni su se ipak otvorila vrata, konferencija je održana, usmjerili su se poduzetnici. Konferencija je uspješno prošla i tada sam si zadala cilj i rekla iduća konferencija će biti duplo više sudionika. Evo, ja vam se zahvaljujem jer stvarno se taj cilj je ostvario i za mene je danas ovo jedan veliki uspjeh. Između ostalog pozdravljam pokrovitelje konferencije našeg cijenjenog župana Božu Galića, gradonačelnika grada Vinkovaca Mladena Karlića. Koristim priliku, evo da vam se još jedan put zahvalim. Zatim, vjerne partnere moram, evo oni su s nama od samog početka. Kada sam prvi put pokucala na vrata komore, moj projekt se prihvatio odmah. Ivan je to objeručke rekao zašto ne, idemo skupa u suradnju. Tako da teorija da od komore ima koristi, nema koristi, ja mislim da svi možemo biti proaktivni i ne očekivati da nama neko nešto drugi napravi, već da trebamo uzeti stvar u svoje ruke i ako imamo ideju, onda se uvijek to može i ostvariti. Zahvaljujem se Ivanu Rimcu i našoj razvojnoj agenciji, oni su također isto uskočili u taj vlak.
Također očekujem da će se na idućim konferencijama priključiti i drugi, mislim da se sad ovo već može prepoznati koja je svrha ovog Ministarstva poduzetništva i obrta, uvaženi gosti, poduzetnici, predavači, sve vas pozdravljam. Evo, s radošću ovdje u ovoj našoj velikoj županijskoj vijećnici, sa željom stvarno da je ova konferencija, ovaj događaj doprinese razvoju poduzetničkog duha koji svi želimo na ovim prostorima. Mi živimo na prostorima Slavonije, Baranje, Srijema, gdje povijesno već na prostoru Vinkovaca bar ljudi žive, kažu, više od 8000 godina. Očito iz nekog razloga, a to je bogata zemlja, puno vode, šume, životinjskog svijeta, koji je u onim povijesnim vremenima dao mogućnost jednog dobro kvalitetnog života. I zato jesu u onim vremenima rimskog doba osvajali ove prostore iz Rima, išli ovamo da bi osvojili ove prostore, da bi ovdje se naseljavali, da bi ovdje koristili prirodne resurse i bogatstva koje su imali. Pa zbog toga su i dva rimska cara rođena na ovom prostoru današnjeg grada Vinkovaca, 5-6 njih, mislim, u Sremskoj Mitrovici, na prostoru tadašnjeg grada. To zapravo govori o koliko su ovi prostori vrijedni, koliko su bogati, međutim, i zato zapravo poslije ratnim vremenima su mnogi ljudi iz bivšeg goste doseljavali na ove prostore ovdje, jer se ovdje tada živjelo dobro i bogato. Ali nažalost vremena su se promijenila. Više ovdje se ne živi tako bogato kao što se živi na Jadranu, kao što se živi u onim prostorima gdje ima puno turizma, gdje dolaze brojni strani gosti koji donose novac, koji ga ostavljaju i gdje ne morate puno raditi. I zbog toga mi na ovim prostorima moramo se promijeniti, moramo razviti poduzetnički duh, moramo dati malo više od sebe i upravo mi je drago da su tu danas ovi stručnjaci, poduzetnici koji su uspjeli, koji su upravo zbog toga su dali malo više od sebe nego što je to uobičajeno ili normalno, postigli uspjeh koji mogu prenijeti na nas koji u tome nismo ili koji smo početnici ili koji tek želimo biti poduzetnici. I zato bih želio evo da ova konferencija četvrta stvarno uspije, da pokuša dati doprinose u razvoju poduzetništva, da bude što više novih ideja, novih projekata, ljudi koji će otvarati tvrtke, poduzeća, obrte i tako zapravo živjeti bogatije. Mislim da resurse ili bogatstvo prirodno imamo, potencijal imamo, ljudi imamo, znanstvenih institucija, ustanova, fakulteta, škola imamo. Mislim da samo fali malo organizacije i da bi mogli stvarno kao cijela Hrvatska bogato živjeti, jer ako država ima samo 4.200.000 stanovnika, što je jedan manji ili srednji grad, sa ovakvim bogatstvom prirodnim koje imamo, mislim da možemo biti jedna najbogatija zemlja, ne u Europi, nego u cijelom svijetu. I zato samo nam treba malo više organizacije, malo više reda i mislim da to ne može biti. Poštovana razna agencija županijska, pomoćnice ministra, jedna, druga, dva programa koji dobro radi surađuju s našom agencijom i sa našom županijom. Nažalost ima oni koji loše surađuju sa nama, a nećemo sad o tome, sad ćemo ovim bolje staviti. Dame i gospodo, sve vas iskreno pozdravljam i veselim se kad vidim puno ovu dvoranu. Sastav od poduzetnika, studenta, učenika, institucija raznih, grada Vinkovaca, grada i općine naše županije. Kada me pitaju koji mi je najdraži projekat u posljednjih godina što učinio naša županija, onda svi razmišljaju, ne znam, autocestu od Županje do Vinkovaca ili ne znam nekada projekat snažni, a ja uvijek kažem, najdraže mi je što smo razvili ljudske potencijale. Naša razna agencija Hrast, gradske, lokalne, općinske razne agencije, akcijske grupe naše, cijela županija pokrivena sa ljudima koji znaju pripremati evropske projekte za evropske fondove. I bez znanja, primjenjenog u praksi, nećemo uspjeti. Hrvatska je u jednoj teškoj situaciji, znati sami. Slavonija je naš kraj ovdje još teže. Mi želimo to promijeniti. Neće nam to niko promijeniti, to nećemo mi sami. Teško je, ali ima izlaza. I kao županija sad pišemo strategiju razvoja županije do 20. godine, obnovljene, prilagođenje novim uvjetima ulaska na Europsku uniju. Prije svega razvoj poljoprivrede, šumarstva i drvne industrije, obrtništva i poduzetništva u cjelini, obnovljivi izvor energije iz šuma, voda i poljoprivrede, turizma nešto
i obrtništva i poduzetništva koji je bio razvijen u našem području. Ako kažem da kod nas djeluje upisani oko 9.000 OPG-ova i obiteljskih poljoprivrednih domaćinstava, 6.000 radi, da svaki dan gotovo jedno propada, da se stalno smanjuje broj obrtnika i poduzetnika, onda je jasno i rezultat toga svega što ste izbrajali. Moram reći da mi je dosta više slušanja analitičara ekonomskih po televiziji, izjava oliko prosjek, oliko pad, oliko porast, oliko to, a situacija se loša. Nažalost, mi ovdje lokalno, regionalno možemo utjecati vrlo malo. Na našu razvojnu strategiju, koju mi slažemo, možemo utjecati možda 5%. Zadaća lokalne regionalne samouprave da pripremiti infrastrukturu za razvoj, dokumentaciju, bilo cestovno, bilo prometno, bilo energetsku, što činimo. Kod nas je veliki poraz za razvoj, velika centralizacija. Pa isto tako je poraz za razne projekte. Ako mi ne možemo odlučiti koje projekte da prihvaćamo, koje ne prihvaćamo, nego to neki referent u Zagrebu da odlučiti, da to loše. Dobro je tamo gdje su referenti i pomoćnici ministara dobri koji surađuju i rade. A tamo gdje nema suradnje sa regionalnom lokalnom samoupravom i poduzetništvom, to ne ide. Pa ću reći, sada pričamo o milijardama, 10 milijardi će biti, a do sada je trebalo biti, još reći poljoprivredi, 4 milijarde je iskorišteno. Nije. Svake godine 330 milijuna eura, 14-15 godina nije odlazi u zaborav. Sad nišao je još natječaj mjera odmjereno. Ali imamo isto tako druga ministarstva koje to vode, raspisuju, to ide. Ja sad, kao to na pitanje, da se prihvate projekti, 50 projekata po 2 milijuna eura na našoj županiji, manje, da je to početak radnog mjesta, da je to stvarivanje dobiti, radnog mjesta na dodane vrijednosti. Treba decentralizirati i dati veće ovlasti i mogućnosti naše razne agencije, samim putem i suradnja ministarstva, regionalnog razvoja i naša agencija mora biti čvršća i jača, a ne da se krenu ljudi u Zagrebu, da se sudare po hodniku. Zdenkom Lončar, koja će nas dakle uvesti ono što ministarstvo trenutno nudi poduzetnicima da su naprijed njihovo poslovanje. Dobar dan svima. Prije svega za početak morala bih kolegu moderatora malo nadopuniti. Slavonija je itekako i geografski i politički bliska Zagrebu, pogotovo što se tiče Ministarstva poduzetništva i obrta. Dala bih samo neke brojke temeljem kojih bih vam pokušala argumentirano reći da se isplati ulagati u pisanje projekata. Treba učiti, treba koordinirati aktivnosti zajedno sa poduzetničkim institucijama, potpornim institucijama na terenu. Za 2014. godinu Vukovarsko-srijemska županija je iz poduzetničkog impulsa, znači iz nacionalnog proračuna, povukla 123 potpore. Osječka županija 99 potpora, a recimo Zagrebačka županija 132, tako da je to negdje alpari, govorimo o broju projekata koji su odobreni. Za usporedbu, Varaždinska županija je povukla samo 50 projekata ili Split 102, praktički kao i Osijek. Možemo govoriti eventualno o iznosima koji su povučeni i strukturi potpora koje su povučene. Slijedom toga zaista pozdravljam inicijativu da su nam ovdje danas puno mladih ljudi sa fakulteta i srednjih škola. Prije svega pozdrav profesorima i nada se tim mladim ljudima. Sve ovo što ćemo vam danas reći, moje kolege i ja, jako je važno. Ako danas imate 16 godina, 18 ili 20 godina, projekti i javni pozivi iz strukturnih fondova Europske unije su važeći do 2020. Za 5 godina potencijalno ćete imati 21, 23 ili 26 godina i vaše tvrtke će biti u nekim inicijalnim fazama. Ono što danas čujete, moj savjet je zaista pokušajte i riskirajte, odvojite vrijeme, uložite, investirajte u sebe i svoje znanje na način da odvojite vrijeme, pogledate koja vrsta projekata se danas traži, koja dokumentacija,
Pogledajte kojim jezikom se služite vi i na koji način ova birokratska, učmala, dosadna terminologija koja se koristi vas zapravo koči. Morate, kao da učite engleski jezik ili neki drugi strani jezik, morate se sa tim projektima familijarizirati. Ono što danas nudimo prije svega za mlade ljude, a to se sve nadovezuje i slaže na sve ono što naše kolege u Ministarstvu rada, što će kolegica Dalić kasnije prezentirati, je zapravo nadogradnja na poticaje za samozapošljavanje. Vrlo mali broj vas će moći se zaposliti u državnoj službi, vrlo mali broj će vas biti zaposlenik negdje nekome. Budućnost je zaista u srednjem i malom poduzetništvu i samo ću taksativno navesti neke od mogućnosti koje u ovom trenutku nudimo, a to je prije svega osnivanje tvrtke, takozvane tvrtke za 10 kuna, u konačnici ona kod osnivanja takozvani JDO košta nekih 900 kuna. Znači, zaista smo krenuli sa minimaliziranjem troškova kod osnivanja tvrtke kako bismo i vama, mladim ljudima koji nemate financijske mogućnosti, omogućili da jednostavnije krenete u poduzetničke vode. Potencijalno na to, ovisno od vašeg projekta, naravno kolegica će reći koje mjere i iznose ćete dobiti za samozapošljavanje ukoliko krenete sa Zavoda za zapošljavanje. Potencijalno na to se možete nadokraditi sa mikrokreditima koji su u našoj agenciji HAMAG BICRO. Sve ove informacije koje vam ja govorim se nalaze naravno na internetu, na mrežnim stranicama i Ministarstva poduzetništva i regionalne razvojne agencije i ostalih razvojnih agencija. Mikrokrediti su potencijalno interesantni za vas jer govorimo o sredstvima od 10 do 120 tisuća kuna za razdoblje od 5 godina, 6 mjeseci poček uz kamatnu stopu od 0,99%. Ja se volim našaliti pa reći najbolje vam je tako krenuti u poduzetničke vode jer nemate problematičnih odnosa u familiji, jer u familiji vam nitko neće te novce posuditi jer ćete im morati biti čitav život dužni. Nastavno na to opet imate mogućnost iz nacionalnog proračuna, iz našeg poduzetničkog impulsa, bilo da se radi o prerađivačkoj industriji ili o uslužnim djelatnostima, aplicirati za sredstva. Koristim prigodu također najaviti da ćemo sada početkom 7. mjeseca objaviti drugi krug natječaja za drugi dio godine. Evaluacija za prvi dio godine svih projekata je u nekoj završnoj fazi i mi ćemo vrlo skoro objaviti bodovnu ljestvicu dobitnika i slijedom toga početi potpisivanje ugovora. A evo ispravak samo povičnog navoda da ulaže su ideje su početak priče, ulaže se čak niti vrlo rijetko u projekte, najčešće nekakve prototipove, u nekakve već proizvode gotove ili polugotove ideje, početak priče, da toga treba puno više da bi se nešto dalo. Možda još jedan mali komentar. Ovdje imamo dvije žene iz dva ministarstva, po mojom mišljenju najbolje rade s poduzetnicima. Nažalost, ovdje nemamo neka ministarstva koja dobar dio onoga što oni odrade u neku ruku i ponište, nažalost. Da ne budu baš samo optimistični. Pa bi onda čisto jedan mali iz moje nekakve poduzetničkog iskustva htio napomenuti svima kad kreću. Kad krećemo u posao, optimistični smo, znači ne krećemo zato što mislimo da ćemo propasti. Ono što trebamo biti oprezniji i razmišljati je treba stvarno skupljati iskustvo onih koji su prošli. Jer ovdje znamo, evo primjer, jednostavno dioničko društvo je jednostavno za otvoriti, tako je zove, ali prilično. Sada ako pitamo gospođu Zenku zašto je tome tako, najčešće da je to zato što pravosuđe, zato što je neko drugi možda nadležniji za taj proces zatvaranja. I onda to jednostavno ne završi onako kako bi oni htjeli. S druge strane imali smo nedavno primjer, informirajte se, pazite, zbog poreznih propisa, zbog neshvaćanja, uglavnom ministarstva financija, pogotovo porezne uprave koje su svjetlosnim miljama daleko od ove dvije žene, što treba ih klonirati, ali ne uspijemo još izmisliti, čekamo tamo na ručeru da su krenuli. Nažalost, desi vam se to da ukoliko niste zaposleni u nigdje drugdje, onda trebate biti zaposleni kao član uprave vaše tvrtke i onda ljudi puno puta nemaju sredstava pa se prijave neki 3-4 tisuće kuna, onda vi s porezne pošli čestitku da ste kao član uprave dužni prijaviti se ako se ne radi nekakvih 8 tisuća osnovica, pa onda to retroaktivno naplati i tako dalje. To su jednostavno nekakva nerazumijevanja, znači unutar još uvijek birokracije, koja ne razumiju da tvrtka koja upravo napravljena kao JDO neće moći nakon prve mjeseca, kamoli prve godine isplaćivati plaću kako oni možda u toj poreznoj upravi imaju gdje imaju 8.000 kuna ili 7.000, 6.000 kuna plaću. Jednostavno,
U većini slučajeva to nije moguće. To su tvrtke koje služe upravo za samozapošljavanje, upravo da bi neki od nas skinuli se s burze, da tako kolokvijalno kažemo, i krenuli. Pa onda sutra ako im omogućimo da krenu, da se razvije, onda će moći imati plaće 8 i 10 i 15 i 20 i ne znam ništa. To je početak priče. Znači tu moramo, a to najbolje saznate, nažalost, prateći neke od nas koji smo, da tako kažemo, opet kolokvijalno naletjeli, pa imali smo sličnih problema. Ali evo, definitivno nikad nije bilo ovoliko poticaja, kad sam ja kretao, ništa koji je bili moji. Ali evo, postoje mogućnosti, da je do njih lako doći nije, ali nikad do novca nije lako doći, mi smo moramo biti svjesni. Znači, kad probamo pisati projekt, onda vidimo koliko god da se to čini jednostavno, pa i nije baš tako. Jednostavno, onda kad ga i napišeš, puno puta onda neki drugi ocjene da nije bio dovoljno inovativan, da nema tržišnu, kako se kaže, tržišni izgled ili nije znam, tržišno njegovo poslovanje, dovoljno opravdano, tako dalje. Dobro, s time se treba nositi. Ono što bih htio reći još, spomenuli smo ovdje i poduzetničke inkubatore, sad praktički gotovo da nema jedinice lokalne samouprave koje neka takva institucija postoji. Postoje bolji, postoje loši, ali treba iskoristiti. U najmanjem slučaju dobit ćete subvencioniranu cijenu najma prostora. Znači kad krenete, ja sam krenuo iz sobe koju sam dijelio s bratom, tamo su bili prvi sastanci gdje će biti dostupni stan. Ovdje ćete bar imati mogućnost, imati svoju kancelariju, imati sobu za sastanke, dakle neki poslovni partner potencijalno dođe, da imate gdje primiti. To su stvari koje prije nisu bile moguće i ono što smo čuli malo prije od pomoćnice ministra, upravo to iskoristite, ono što država ne može. Jedna od mojih primjedbi je konstantna da recimo u Ministarstvu rada i socijalne mirovinskog mijenjaju se imena, mijenjaju se nedostatno. Moram priznati, meni se čini da je malo previše mjera. Znači, htjeli ste obuhvatiti puno i široko, ali je puno mjera i nasjeckane su mi. I to puno puta govorim, i ministru sam rekao i glasnogovorniku, ove fiskalne mjere koje su jednostavne, po meni one su u stvari najlakše za korištenje i recimo najveće. Evo ja sam krenula kao poduzetnica do 10 godina u poduzetništvu od malih nogu, 15. odlučila malo zaokrenuti smjer u istraživanje, u razvoj, pa evo i bila i kolegica, istovremeno sa kolegicom ovdje u ovoj vladi na početku ovog mandata. I eto opet u podzemištu nastavnici, to bi tako bilo. Akcelerator, što je akcelerator. Sad iz jedne perspektive, jedne, ajmo reći, Hrvatske, i kad govorimo o poduzetničkim inkubatorima, većinu ljudi, nažalost, kažem, ali povezuju najčešće sa iznajmljivanjem prostora. I to stvarno je bila onako uloga inkubatora kao takvih koji su se gradili, znači, i po nešto jeftinije cijeni iznajmljivali prostor. Poduzetnički inkubator je trebao biti nešto ipak malo drugačije, nešto drugo treba biti program, znači vi svi kao takvi, kao poštenici, znači trebate doći, posavjetovati se, vidjeti u kojem smjeru biste razvijali što god da razvijate, da li imate podršku mentorsku, bilo kako, da bi se to što želite razvijati uopće išlo u nekakvom boljem smjeru. To bi trebalo biti osnovna funkcija, ja bih rekla, inkubatora kao takvih. I onda dolazimo do toga što bi trebao biti jedan akcelerator. Jedan akcelerator bi trebao doći nakon što, ajmo reći, zaštite inkubaciju i kada ne trebate nekakva osnovna sredstva da bi se uopće krenuli sa realizacijom vaše ideje. Znači, o akceleratorima kad govorimo o nekakvim novčanim sredstvima koje se dobijaju za inicijalno pokretanje posla, zašto je već bio subvenio, znači ne radi se o idejama, znači radi se o tom da trebate imati već nekakav proizvod, znači nekakav prototip, bilo što je napravljeno, što je, ajmo reći, može biti opitljivo i nešto što se može prodati. Ako se ne može prodati, onda nema smisla uložiti novac. Nekako, zašto sam uopće krenula u tom smjeru, znači mi smo akcelerator pokrenuli znači, u Osijeku, nismo ga pokrenuli u Zagrebu, iako ja živim znači, u Zagrebu. Iz razloga što evo pa Saša i cijela jedna ekipa u Zagrebu koja postoji je upravo pokrenula znači u Zagrebu Osijeku i Zagreb je dobio svoje mjesto gdje se može u bilo kojem trenutku, ako imate nekako svoje na nečem radite, možete se doći posavjetovati, možete koristiti njihov pokretni prostor, možete dobiti mentorsku podršku, imate business angele, imaju oni koji žele uložiti u vas, znači to što razvijate. Slavonija to nema, barem za sada znači nije imao. Ministarstvo, do kraja godine
godine najavljaju venture fondove. O čemu je riječ i kakva su očekivanja od tada? Hvala lijepa na pitanju. Očekivanja su velika. Ja ću sad kao i kolegi što su sve rekli, godišnje planiranje budžeta je godišnje. Znači sad smo isplanirali budžet već za 2016. godinu i sve ono što smo mi na terenu čuli od poduzetnika, sve komentare i pozitivne, konstruktivne kritike koje smo čuli od vas, vjerujte mi, u Ministarstvu poduzetništva ne sjedimo na ušima, nego to zaista stoički podnosimo i koliko je to u našoj mogućnosti odrađujemo. Pa tako i svi komentari da je nedostajalo i još uvijek nedostaje u Hrvatskoj različitih alternativnih izvora financiranja. Ono što je u Europskoj uniji i uopćenito na svjetskim tržištima već standard i razlog zbog čega naši mladi start-upovi odlaze na inozemna tržišta u te takozvane hubove, bilo da se govori o Velikoj Britaniji, o Londonu ili da se govori o Sjedinjenim Američkim Državama. Znači upravo iz tih razloga prošle godine smo isplanirali pre-seed i seed fondove, prošli tjedan praktički na sjednici vlade i ovaj tjedan će biti dovršeno. Do kraja godine idemo sa razvojem Venture Capital fonda. To su zapravo fondovi i investicije gdje zapravo želimo upravo pozvati privatne investitore, business angele, sve individualne osobe kao i tvrtke postojeće da ulažu u inovativne projekte, a Republika Hrvatska će sa svojim udjelima, ovisno od vrste projekta i ovisno od fonda, naravno izuzetno uspješan u privlačenju investitora. Hvala. Dame i gospodo, poštovani organizatori ovog skupa i konferencije, dobro dan još jednom i izražavam veliko zadovoljstvo ime grada i svoje lično ime što smo danas ovdje sa delegacijom grada u gradu Likovcima. Predstavljamo nakon prilike da se i kao grad predstavimo, ali da određene iskustva koje postoje ovdje u Hrvatskoj možemo preneti u Sremskoj Mitrovici, da predstavimo šta smo mi tu radili od nas u Mitrovici i u Srbiji. U nekom prethodnom periodu nastavlja se saradnje sa dve zemlje, ono što je posebno raduje i preko projekata imamo lepu saradnju i razvili smo projekti sa gradom Osijekom, u oblasti zaštite životne sredine, u oblasti sporta sa Vukovarom, neko najavije i priče sa Vinkovcima. Želim da pohvalim gospodine Iglicu Bema koja je također proaktivan u ovoj priči koja se zove SVG, Stalna radna grupa Jugoistočne Evrope za ruralni razvoj, gdje se opštine i gradovi iz regiona Drina-Sava zajedno udružujemo i određene iskustva razmenjujemo i razvijamo pre svega saradnju u našem regionu. Kao odgovor na dva pitanja, šta je to što je Sremskoj Mitrovici značajno napomenuti i pre svega što ću predstaviti određene investicije koje su prethodnih 10 godina došle u Sremsku Mitrovicu. Sremska Mitrovica je veliki privredni regionalni centar regiona Srem i tamo 2004. godine desilo se da u jednom danu 3 do 4.000 zaposlenih u problemu u industriji i privredi ostalo bez posla i trebalo je 10 godina naporno raditi da bi kroz različite vrste investicije i povlačenje stranog kapitala povratili te 3 do 4.000 radnih mesta i obzirom da smo poljoprivredni kraj, da nema nekog velikog privatnog sektora za razliku od nekih drugih opština kao što su Inđija i Stara Pazova koje su bliže Beogradu i koje su imaju razvijeni duh preduzetnika. U Sremskoj Mitrovici to je bio veliki problem i lokalna samouprava u poslednjih 7 do 8 godina uložila je značajne napore da privuče strane investicije. Samo ukratko tu su nove investicije iz Evrope, iz SAD-a, obzirom da već kažemo sa ovom satnicu nekih da posebno pričamo o njima, vidite na ovom slajdu i koji je to iznos investicije iz koje zemlje dolazi razlika. Općina Njemci zajedno sa Nerdom i općinama Gračanicom i Kalesijom sa bosansko-hercegovačke strane, a sa hrvatske strane u suradnji sa našom razvojnom agencijom Hrastnik Sustav je pristupila projektu Progres. Radi se o projektu u kojem smo imali cijeli set aktivnosti koji se najviše referirao na kraju na
2 solarna agregata ili 2 solarne elektrane na području općine Njemci, jednu okretnu pokaznu snage 10 kW i jednu na zgradi općine snage 4,1 kW. To je ono što je vidljivo i što možemo i što uvijek prikazujemo kao primjer dobre prakse, jer iz ovakvog jednog prekograničnog projekta ostalo nešto što će nama koristiti. Naravno da smanjujemo i cijenu električne energije u sustavu javne rasvjete sa onom energijom koju proizvedemo iz ovoga projekta. To je onaj dio koji je ostao, ali onaj daleko vrijedniji dio je upravo spoznaja da možemo surađivati i sa prekograničnim partnerima, u ovom slučaju sa općinama Gračanicom i Kalesijom, uz posredovanje dakako razvojne agencije NERDA, koja nam je u ključnom trenutku, kada smo nažalost kolegicu koja je bila projekt menadžer izgubili nesretnim slučajem, koja je prerano umrla, tada da nismo imali zaista krasne partnere sa druge strane granice koji su nas pogurali, ohrabrili, dali nam do znanja da ćemo iz ovakve jedne situacije izaći i tu svakako i zahvala Hrastu koji je jedan dio tih obaveza preuzeo na sebe i uspješno smo taj projekat u kraju. Hvala se organizatorima na pozivu za sudjelovanje. Dakle, naš partner u projektu koji se naziva Sandvič i tvrtka Edurko, s kojom imamo izvrsnu suradnju, koji su vrlo korektni, s kojima u svakom trenutku možemo obaviti bilo koju aktivnost u projektu. Inače, sa tvrtkom Edurko surađivali smo u jednom ranijem projektu u okviru programa LIFE, još koji se provodio od 2006. do 2008. godine. Oni nisu bili tada partneri u projektu, ali su nam omogućili vrlo vrijedne podatke koji su nam bili potrebni za projekt, a se to radilo o građevinskom otpadu. Tako da zapravo mi smo uvijek imali na umu i pri samom razvoju proizvoda koji je zapravo rezultat suradnje arhitektonskog građevinskog fakulteta, znači 2 institucije sa sveučilišta i 3 hrvatske tvrtke, znači iz privrede, to je Urko, tvrtka Beto Lučko i Knap Insulation. Radi se o predgotovljenom ventiliranom fasadnom panelu koji je namijenjen za gradnju i za obnovu kuća, znači za obnovu na razini niskoenergetske, odnosno pasivne gradnje. Dakle, kako smo razvili taj projekt, kao što smo imali prilike čuti ranije, od same ideje do realizacije vrlo je dugačak put. Znači, mi na sveučilištu, odnosno na fakultetu imamo opremu, imamo kapacitet za istraživanja i prije nego što smo uopće krenuli prije projekta imali smo određena preliminarna istraživanja i prijavili smo se na taj vrlo kompetitivan fond CIP Eko inovacije, pa mi je drago da gospođe iz Ministarstva poduzetništva, isto tako iz Hrvatske gospodarske komore da su ovdje, jer zapravo je Ministarstvo poduzetništva nadležno za taj fond koji je sad prešao u program OZOR. I isto tako gospođe iz Hrvatske gospodarske komore, jer smo zapravo na tim radionicama Hrvatske gospodarske komore prvi put i čuli za taj program. Molim vas veliki aplauz za gospodine. Molim veliki aplauz za gospođu Maru Nestorović. Hvala novim riječima Moki Mednjaka Hrvoja i zaista hvala gospođi Mari na organizaciji, na trudu, na timu, na svemu onom što je učinila da smo mi danas ovdje bili skupa zajedno. Meni je čast i zahvalan sam. Sretan sam evo što mogu danas provesti vrijeme s vama kako bih nakon ovog predavanja kontakt rekao sa ljudima koji teže učiti na drugoj razini, koji žele ostvariti nešto više za sebe, za svoje obitelji, koji jednostavno žele doprinijeti zajednicu u kojoj žive. Hvala vam da ste tu. Moje predavanje će se u biti samo nadovezati na ono sve što ste vi čuli od gospodina Knute. Ja nemam prezentacije nikakove, ja ću reći ono što stoji u mojoj duši, u mojem srcu. Posljednjih nekih 7-8 godina proveo sam educirajući se vani, upravo kao što je to Kruno rekao, tražeći uzora u životu. Nakon sve ono što sam gradio 10 godina se srušilo u jednom trenu. Znate, kad vam dođe gospodin mrtvi u život, jel zna neko ko je gospodin mrtvi? Onda to ide ne samo privatno i poslovno, kad krene se onako nizbrdo, jednostavno sam se odlučio postaviti par pitanja. I napravio sam jedan izbor. Uzeo sam kredit 100.000 kuna i nisam kupio auto. Platio sam edukaciju kod Tony Robinsona u Americi. I tako je moj put krenuo. I ono što želim danas podijeliti s vama su ništa drugo nego, ajmo reći, stečene znanja, iskustvo
određene strategije koje danas nastojim živjeti, zahvaljujući ono što sam naučio, što me uče moji coachevi koje dan danas imam i uvijek ću ih imati. Strategije koje nastojim živjeti da isto tako kao poduzetnik ostvarim nešto u ovoj našoj lijepoj državi. Ja sam odlučio ostati u ovoj našoj lijepoj državi. Imao sam ponudu za velike novce ostati u Americi. Nekako danas nakon što je Kruno izložio svoje predavanje moram reći da sam malo inspiriran, malo mi je srce zaigralo, malo mi se duša bolje osjeća, jer isto tako nosim određene razočarenja, međutim vjerujem u naše ljude, vjerujem u našu državu, zato što zaista jesmo lijepa država, vrlo smo emocionalni i dragi. Ono što... Htjela sam se predstaviti, na početku to bi bilo lijepo, od mene, međutim i to ću skratiti. Nadovezat ću se samo na prvo predavanje i Krunu, koje ću trebati nadmašiti, ali ćemo. Da, poznala se ga ćemo poslije još. Samo ću onda doći do dna i spomenuti HBH konferenciju, nadovezat se na Kruninu priču. Nešto što se rodilo kao ideja i izrealiziralo u 4 tjedna vlastitim snagama. Nastala je regionalna konferencija koja je skoro 100 sudionika vezana za razvoj ljudskih potencijala, koja samo dokazuje da se nešto može. A evo bih sada o HR-u. Htjela sam vam zapravo za početak ispričati priču HR, HR, Human Resources, ljudski potencijali, ljudski resursi, sve to više naziva za istu stvar, koja je potekla otprilike od priče da je tamo negdje davno bio jedan čovjek koji je imao neki svoj obrt radnje na što je radio. I to je njemu dobro išlo, on je to proizvodio, dodavao, su mu dolazili, bio je zadovoljan, bio je sretan, bio je nasmiješen, živio je od toga u konačnici. Međutim, to je tako dobro išlo dalje, trebao zaposliti još nekoga. Pa je zaposlio još nekoga. Kao su njih dvojica radili, privređivali, zarađivali, tražili nove kupce, imali sve više posla, imali sve više obaveza. Onda je shvatio da on to ne može sam, odnosno njih dvojica ne mogu sami, pa je on zaposlio još jednu osobu koja će se baviti računima, koje će, oni će raditi, a oni će tamo nešto naplaćivati, utjerivati dugove, tako ih ima, da ih vjerojatno nije bilo toliko kod danas. I to je njegov dio posla. Ja. Međutim, ni to nije bilo dovoljno jer su kupci postajali sve zahtjevniji, imali su sve veće potrebe, ali su trebali sve više raditi, pa je on zaposlio još jednog čovjeka da radi u proizvodnji, pa je zaposlio još jednog koji će se baviti isključivo tim kupcima, njihovim potrebama, možda pronalaziti neke nove načine što bi nam treba, što bi mogli proširiti svoju ponudu i tako. Pa to bio današnji recimo stoji skupaca. I tako je to raslo. Međutim, što je više raslo, to je on bio manje sretan. To smo čuli isto. Danas to prilike. Zašto je bio manje sretan? Jer, eto, to je jedan naš prireditelj na početku i od njega je nastalo ovo. 100 ljudi, 100 čuli. Šta sad? Pa smo čuli, svako od njih ima svoje potrebe. Jel ga cura ostavila, jel ga žena naljutila, jel si hoće kupiti nešto što ti ne može priuštiti, jel ko zna ono, 101 razlog. S tim se netko treba baviti, međutim, taj naš prireditelj nije imao ni vremena, ni energije, a ni znanja. To vam je HR. Netko tko upravlja, odnosno pomaže upravljati svim tim ljudima, odnosno njihovim potencijalom, kako bi svi opet se vratili na početak i bili sretni, jer se na početak vratiti ne možemo da bude samo jedan. Biće nas sve više, privređivat će se sve više i od jedne osobe nastao je cijeli sistem, odnosno niz sistema. Koja se zapravo svodi na ovo. Šta to znači? To znači da... Da, jest.
Ono što je možda zanimljivo, ja sam moj konsultantski posao započeo sa 27 godina, kada sam osnovao ovu firmu. Tada sam mislila da je to hrabro, da se pitam je li to bila ludost. Možda jeste, ali bilo je zaista teško, pogotovo te prve godine, kada je trebalo prosto doći do prvih klijenata. Naime, prvog klijenta sam dobio igrom slučaja, jer je firma u kojoj sam trebao preći odlučila da bi možda ipak bilo bolje da ja imam registrovanu firmu i da radim outsource za njih, a su me onda preporučili i drugim klijentima. Tako je zapravo i krenuo moj konsultantski posao. Međutim, vrlo brzo, kada sam krenula sam da tražim drugi klijente, kada dođete sa 27 godina i nudite nekome svoje konsultantske usluge, vam dođe i kaže, ma idi, dete, gde ćeš ti mene učiti poslovanje? I još ćeš ti meni da uređuješ firmu sa mojih 55 godina. Nije bilo lako uopšte. Sledeći korak mi je bio da fino uzmem licencu Nacionalne agencije za regionalni razvoj i postanem sertifikovani konsultant, prihvatim se etičkog kodeksa i kažem da iza mene stoji Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja. Jeste. Onda su me shvatili ozbiljno u tom trenutku, ali sam ja onda imao sa prvim sledećim projektima, da kažem, veliko izazov. Shvatio sam da zaista nije bilo lako uvoditi promene u tuđu kompaniju, sa velikim otporima, sa velikim strahovima. Kompanije, da kažem, većina mojih klijenata, nekih, da kažem, 70% su preduzeća koje su nastale iz nekih porodičnog biznisa, imaju nekih 10 do 30 zaposlenih i imaju dalje tendenciju rasta. Jutros, Anja, dok je izlagala, dok je bila vaša panel diskusija, pričala je o kompaniji gde je trebalo 3 meseca u konsultantskom procesu da bi otkočila uopšte strah, da bi oslobodila ljude. I ja sam shvatila da moji projekti zaista idu sporo. Da ja promene koje treba da uradim u kompanijama ne radim dobro, da izvlačim klijentima novac, da tu se vrtimo u nekom, da kažemo, vrzinom kolu i da je to jedan krug nezadovoljstva, da trebamo to da promenimo, tražeći čarobni štapić kako ću ja da oslobodim moje klijente straha. U tom trenutku, kada sam se malo i ja zablokirao, desio se Wing Way. Ono što jeste interesantno jeste da zvuči šašavo, ali potpuno. Kada neko kažete Wing Way, kao što ste vi, Wing Way coach, jeste. Ali zaista pokreće uspeh, oslobađa stresa, oslobađa svih mentalnih i emocionalnih blokada. Metoda je nastala na Besser Sigmund institutu u Hamburgu. Stvorila je Cora Besser Sigmund i ideja je počela od toga, od Lorencovog traktora, znači da pod određenim uslovima, kada leptir zamahne svojim krilima, može na drugom kraju sveta da stvori uragan. Wing Way isto deluje vrlo ciljano u datom trenutku, upravo stvarajući taj emotivni uragan i vrlo često ga zovemo u stvari coachingom emocija. Emocija, svi znamo, svi smo emotivna bića, emovere latinski, one nas pre svega pokreću. A zašto su emocije važne? Važne su kako mi obrađujemo. I naravno, onda mi je to bilo logično da postane moj poziv, tako da se bavim komunikacijom, stručnjakinja sam za komunikaciju, certificirana, međunarodno i komunikacijski savjetnik u cicenom komunikaciju. Inače, još sa strane, kako volim biti hiperaktivna, imam još par projekata, pa sam tako i glasnogovornica našeg nacionalnog filmskog festivala i predajem na prvoj specijaliziranoj školi za komunikacijski menadžment ETA Prevencija. Kolege su govorile jako puno zanimljivih stvari i zastala sam par puta danas u ovoj vrućini i sama sebi postavila neka pitanja. Na neke stvari nisam imala odgovor, ali bit će posla preko vikenda. Ono o čemu ću ja govoriti sada je da se sve svede ipak na to da neke stvari moramo i u praksi odraditi. Znači moramo izaći iz ovog mentalnog procesa kad smo poslagali se, kad smo se odgovorili na pitanja i zašto i kako i moramo to staviti u djelo. A najčešće stavljamo u djelo tako da moramo puno toga iskomunicirati. Pa o tome ću vam ja danas govoriti. To je i naš posao. Nama ljudi dolaze i kažu pomagajte, super ide firma, imamo super proizvode, pogotovo IT firme.
ali komunikacija među ljudima i prema klijentima nešto ne valja, nešto je zapravo ne. I to mi zapravo radimo. Mi educiramo ljude u području komunikacijskih vještina, educiramo ih za javne i medijske nastupe i tu im nastojimo pružiti alate da se oni sami to mogu dovesti kako treba. Kad pričamo o moći uvjeravanja, uvjeravanje je nešto što je u poduzetništvu jedan od vaših glavnih zadataka svaki dan. Prvo morate uvjeriti sebe da to sve još uvijek ima smisla, onda ste uvjeriti da ste odabrali pravi put, a nakon toga morate uvjeriti i druge, to jest vaš tim, prvenstveno vaš tim, da bi onda putem vašeg tima i usluga ili proizvoda koje vi kreirate, uvjeravali i konačno klijente, kupce, što je već vaš krajnji korisnik vaših usluga. Ali što je gorivo? Što je gorivo za taj proces uvjeravanja? Taj proces može biti jako mučan, može biti lijep, može biti motivirajući, ali može biti i iscrpljujući. Pogotovo ako ste poduzetnik u Hrvatskoj, onda sad smo već svi svjesni da najčešći odgovor na postavljene pitanja ili prijedloge je ne, to se ne može. E sad, kako onda nakon tog ne, to se ne može? Gdje tražiti gorivo za dalje? Kao što su već kolege rekli, to je da na početku uvijek bijaše što? Vizija. Od vizije krećemo. Od viziji se vraćamo, sa vizijom sanjamo noću, da bi je onda preko dana provodili u stvarnost. A, zašto? Sjećate se one priče Alise u Zemlji čudesa? Ja je se uvijek sjetim kad malo se zbuni, jel tako? Pa se sjetim ove scene. Kada Alisa pita, kojim putem da sada krenem? A onda je pita, a gdje ti želiš doći, stići? Onda ona kaže, pa ne znam. Evo, tako se ja nekad izražem, pa ne znam. I onda se sjetim ovoga. Gle, ako ne znaš sve, kojim ćeš putem krenuti? Dakle, ono što morate odrediti sami za sebe, kad nakon što ste odredili viziju i da biste uopće mogli krenuti provoditi u djelu, jest da ne tapkate okolo, nego da imate sliku kako želite da vaša budućnost izgleda, vaše organizacije, vašeg tima, vašeg proizvoda, usluga, što god. I to je ok. Ok je željeti i ok je imati idealnu sliku. Tamburaško. Nas 20 minuta ima, tako sad ćemo gledati. Da, može reći što da 10. Dakle, čuli ste Loran Krešir Macan, čuli smo dosta tehnika, spojeva se, dvete vas u sobu, ispravi vas da, ne, čuda, uzmi batinu, sakrij iza leđa, plaćaj, ne plaćaj, tuci, vamo tamo. Morate zapamtiti jednu, dvije stvari danas. Bitno je da možete dobiti nekakvu ideju da ono, ajde, to što radite nije za ubojice, niste kamikaze, da ima smisla, Bruno je rekao, ne znam, je otišao, nije otišao. Da ima smisla, to se radi, vidjeli smo koji su bolji, koji su loši. Vidjeli smo jutros gradove koji privlače zone, ljudi koji nešto rade, stvaraju i u nemogućim uvjetima. Bruno, ja mislim, zbilja bio motivirajući za sve od nas, svi smo mi krenuli od nešto, svi smo mi de facto poduzetnici. Znači, svi kažu Krešo, nema 10 ljudi, imam sve te probleme. Pita mene kako si ušao, kaže, Ana, s oproštenjem, nemojte zamjeriti, ja sam tako. Ana dođe kako, kaže, šefica ovako, ja dođem u pizdu materiju, kaže. Jer ono, 10 puta. Onda je sve jasno. Ali ne, znaju koje se volje s vrata, odmah znaju, zatvaraju vrata i bježe. I sad, ko će se s tim suočiti? Ne, onda šalju ljubimicu uvijek, u svakom obitelji, sve vam isto gledam. Šalju ljubimicu, onako ti je ona, na kog ne vićeš, pa onda ti on donosi loše vijek. Mislim, jako je teško, krva posao. Ja sam nisam ništa naučio o ovome HR-u, ali sam platio tu školu skupo. Platio je skupo. Znaš, oni se kažu, treba biti lider, a ti si lider, sve ovo tamo. Onda to ne pusti da ti radiš sve. I kaj samo pitaju kad je plaća. Ja sam konačno uspio poslije da firma radi za mene. Nakon 8 godina. Sad ovo intenzivno što radim. Ali evo stalno tipkam, kaže Mara, što tipkaš? A tipka imam krizno, dio ljudi na godišnjem, dogodila situacija. Imate Hrvatsku koju Damir Kajin može reći,
netko je dužan 22 milijarde kuna i nikome ništa. Stvaran dug je 2 milijarde. Kad je rekao 22? 3000 korisnika kredita, on kaže 20. I svi to mediji prenesu. Šta ćete s njim? Čovjek ima saborski imunitet, ne možete ga tužiti. Ja zbilja dođem u ambiciju da se kandidiram, uđem u taj sabor i 4 godine lazim ja, razumiješ gore, mogu pričati bilo što, ne može mi niko ništa. Zašto? Sad ću vam pokazati što radi. Dakle, nama je cijelo vrijeme uvjeravati ljude da nam je čaša polupuna. Ne poluprazna. Ako ste u politici, oporba tvrdi uvijek je poluprazna, vi tvrdite da je polupuna. Činjenica je da je tu dec vode. Tu ćemo se, nadam se, dogovoriti. To je jedna činjenica, možemo izgledati. Znači onda neko reći, ali ima zrak, puna je, onda ćemo se naći ovi filozofi koji kažu gore, puna je čaša jer je zrak pune politici. Što je fizikalno sve to. Sve to, i tako da. Ali u bit našeg posla je dakle da se trudimo da čaša je uvijek polupuna i zato me plaćaju. Znači kad je polupuna ja kažem ima ono malo 1% preko. Ja vam sebi što je dobro da sam manju. Hej! Ma 15 akademija. Ajme, koliko treba. Kako je rekla Ana? Ovako je rekla, ispričajte svoju priču iz svog vlastitog iskustva i ispričajte priču koja će ostati svima u pamćenju i onda će ova konferencija stvarno ostati svima u pamćenju. Ispričat priču, pa nadovezat ću se na Krešu, jer prije 2 mjeseca smo Krešo i ja imali istu situaciju. Krešimir prije mene drži predavanje mladim poduzetnicima pred 180 ljudi je bilo. I u jednom trenutku ovakvog raspoloženja, optimizma, ustaje se čovjek i kaže ja mislim da vi ovdje svi skupa prodajete maglu. Palo je raspoloženje, svi smo stali, Krešimir mu se zahvalio, trebalo je na nekakav način situaciju izvaditi, što ćemo sad. Rekao je čak da je branitelj, da evo, ima problema, da razmišlja da ode iz Hrvatske, razmišlja šta će svom djetetu pružiti. Ja sam se usudila i bila hrabra opet iz svog iskustva da se ustanem i kažem gospodine, molim vas, ostanite na moje zadnje prezentacije, isto smo svi bili umorni, cijeli dan smo bili na predavanju. On je ostao, održala sam predavanje, samo motivacija kao ključ opstanka, kako se sjećam. Inače, više radim na pozitivi na način da se ta prezentacija zove samo motivacija kao ključ uspjeha. Dakle, šta mene vodi, Krešimire, ponavljam, strast, volim što sam sve vas ovdje okupila, što ste se odazvali. Vjerovatno ta strast se može i vidjeti, pa ste se zato i odazvali, tako. Volim biti među ljudima, volim prenašati iskustva, jer što je iskustvo? Iskustvo je nešto što se najbolje i najistinitije može nekome prenijeti. Sve drugo, čitati iz literature, govoriti nešto što je bilo iz prakse, to ipak se ne može toliko primijeniti koliko kada kažete svoje vlastito iskustvo. Dakle, ja smatram da mi ovdje ne prodajemo maglu, već upravo pričamo iskustva, svako sebe prodaje. Svi smo se ovdje prodavali i to nam je cilj u životu, ali po meni, spominjali smo dosta o komunikacijskim vještinama, spominjali smo o nekakvim novim tehnikama, govorili smo o vrijednostima života. Ja samo bi još naglasak na kraju dala o svijesti. A svijest to je ono što mi sad trenutno vi svi skupa mislite. Svako vrti svoj film u glavi, nekome se ovo sve svidjelo, nekom nije, nekom me sad promatra, Ana, jel, gleda me kako izgledam. Vrti svoj film, svako ima svoj film i mi smo svi ovdje različiti. Kada ćemo mi shvatiti da li od ovog svega ima smisla i kako graditi kulturu optimizma u današnje vrijeme, u 21. stoljeću? Jednostavno tako da tu svoju svijest osvijestimo i da vidimo da upravo možemo kontrolirati samo ono čega smo svjesni. Čega nismo svjesni, to onda kontrolira nas. Priča koju ću vam ispričati za kraj konferencije radi se o nomadima koji su krenuli pustinjom sa svojim devama, sa svojim visagama. Morali su proći jedan veliki komad puta i u večernjim satima kada su se ulogorili, otvorilo se nebo. Tada, možete zamisliti, čuo se i glas koji je rekao, svi su bili zbunjeni, i rekao im je pokupite sve kamenčiće koje ugledate, stavite ih u svoje visage i sačekajte sutradan kada opet budete se našli u isto vrijeme, pogledat ćete u te svoje visage. Što bi ja sad mogla tu kao metaforu vama reći? Ovo
jedna pustinja, to je ono sve nepresušno u nama što još možemo nadopuniti sa svojim znanjima i vještinama, zato smo danas tu. Naše deve, to su naše nekakve vrijednosti koje imamo. Cijelo vrijeme smo pričali da trebamo te vrijednosti iskazati, pokazati, da taj PR koji smo naučeni da ne treba ga pokazivati, ja sam isto mišljenja da treba, jednostavno ušli smo u digitalno doba kada nas nema ako se za nas ne čuje. Bisage, to su oni naši tereti koji nosimo sa sobom, problemi, izazovi, situacije koje nam se događaju, na koje trebamo dakle, svjesno reagirati, šta sam rekla, ako nemamo svijest, onda će se to rješavati mimo nas. Sve u svemu, neki su poslušali, taj glas im isto rekao. Neki će sutradan kada se ponovo nađete, biti sretni, neki će biti nesretni. Sad bi ja tu stala i ostavit ću vas malo na razmišljanje kako se priča završila, ali evo imamo još malo vremena, jel da daćete mi toliko. Kako gledamo na stvari, to je naša svijest. Što vi sad ovdje vidite? Ja sad kad vama ovo pokažem, svi ćete misliti različito. Ja sam ovu vježbu radila sa jako puno polaznika. Neki su vidjeli zrno bivera, neki su vidjeli, ne znam, crnu točku, neki su vidjeli nešto... Pralina, znači gladan je, dobro. Rekla je već kad sam ja predavala da je gladan. A nećete vjerovati da iz ovog crnog zrna nečega izraste ovakva ljepota. To treba primijetiti, neko od predavača rekao Hrvoje da to treba primijetiti, a mi u ovom stresnom načinu života prolazimo kraj takvih stvari, to nam je onako nebitno. Trčimo za novcem, trčimo za mnogim materijalnim stvarima, a u stvari trenutak svijesti, misli, posvještivanja, zašto to sve radimo, da li smo na pravom putu, da li naš mišićni test funkcionira, evo i to smo naučili. I sve vam to govorim zato što graditi kulturu optimizma možemo samo ako osvijestimo svoj stav. Što je stav? Pa stav može biti različit, pozitivan, negativan, optimističan, pesimističan, reaktivan, proaktivan, prožet duhovnošću, zahvalnošću ili ono full realan, ja sam full realna. Ne možeš ti meni pričati sada o nekakvim mislima, ne možeš mi pričati o uvjerenjima, o vrijednostima, ja moram odraditi svoje, moram se boriti, moram raditi, iako sam nezadovoljna na tom svom poslu. Čak sam počela dobivati povratne informacije od svojih polaznika da su neki dali otkaz. To me jako čini sretnom što su ljudi shvatili da trebaju napraviti nekakvu svoju promjenu u životu. Komunikacija jučer i danas, to nam je Krešimir već rekao, kako ćemo mi komunicirati ako u stvari to više ne funkcionira, ne komuniciramo tipkajući, Krešimir opet tipkaju. Komunikacija je komunikacija. I to je komunikacija, slažem se. To je cijeloj priči, spominjali ste komunikaciju s drugima, komunikaciju sa klijentima, sa svojim suradnicima. Po meni je najbitnija ova komunikacija. To je taj stav. Ako mislimo graditi kulturu optimizma, ako mislimo dalje ići u nekakav prosperitet, boljitak, boriti se za opstanak, moramo svijestiti tu komunikaciju sa samim sobom. Dakle, što znači komunikacija sa samim sobom? Pa shvatiti sadašnje stanje, ne da to bude reaktivno, imam problem, moram ga rješavati. Imati problem, situaciju, iskustvo može se gledati izvan okvira i to smo isto čuli od predavača, da je potrebno izmakniti se iz problema, problem se nikad ne rješava na razini na koje nastaje. Osvijestiti svoje vrijednosti, to svi imamo, međutim na to jako malo dajemo. Uglavnom, vrijedi to uvriježeno mišljenje, ne šuti, ne talasaj, ne hvali se, pogotovo u današnje vrijeme, ako se hvalim da dobro radim, doći će mi more ljudi koji će me tražiti novaca, donacija, sredstava, bolje da se za mene ne zna, a u stvari svi nekako u sebi žudimo, pa možda izaći na to vanjsko tržište, zašto ne? Što nam je željeno stanje u toj cijeloj priči, to je onaj naš nekakav cilj, nekakav rješenje, ishod kojem težimo. Da bi to sve funkcioniralo, vjerovali ne, naš mentalni stav može promijeniti tijek i rezultat nečega upravo ako mi ovo sve osvijestimo. Kako mi vjerujemo u to što radimo. Ali mnogi posluju na način da ne osvijeste koje posljedice su ostavili nekakvi događaji. Dakle, napraviti posao na ekološki vrijedan način znači napraviti posao bez posljedica za druge. Ne zgaziti druge prilikom
obavljanja, zadovoljenja svojih potreba i svojih ciljeva. Komunikacija bi trebala ići na razini koliko stignem. Ako stignem, win-win situacija. Rezultat komunikacije vam je odgovor kako ste komunicirali. Ako to već vidite, ako komunikacija nije uspjela, pa onda vi niste dobro komunicirali. Ne vrijedi poslije tužiti drugu stranu. Za mene graditi kulturu optimizma je dakle osvijestiti prvo komunikacijske vještine, jer one nas vjerovatno mogu dovesti do pozitivnog ishoda. Ako imamo pozitivan ishod, tad smo i uspješni. A ako smo uspješni, pa onda imamo Ana, tako da je osmijeh na licu, onda i zadovoljnije ulazimo u druge nekakve probleme. I evo, jedan gospodin je rekao da u životu ni ne dobivamo ono što zaslužujemo, nego ono što komuniciramo. Cijeloj toj priči mi smo sami sebi najveći neprijatelj, opet strahovi, uvjerenja, predrasude, koje imamo o sebi, o drugima. Mi smo radili kao Lotus Media cijelu jesen i zimu odlične mini radionice gdje smo upravo takve stvari prezentirali i učili ljude i zato tvrdim da se trebamo baviti sobom da bi mogli pomoći drugima. Koja su to uvjerenja? Pogledajte. Svijet je loš i bolje biti pesimist, barem se ne razočaraš. Super. Ja jednostavno ne znam reći ne. Koliko smo asertivni, znamo se za sebe, to je ono što je Hrvoje pričao, šta ne želimo. Odrasle ljude teško je mijenjati, ma nije istina. Pa ja sam s 38 upisala fakultet i dalje nastavila se školovati. Sve mlade pozivam i vas koji ste godinama, ulažite u svoje znanje, radite na sebi jer, ponavljam, svijest vodi mišljenje. Mogu se osjećati jedino cijenjeno samo ako sam u potpunosti kompetentna i vrijedna. To su opet zablude. Ako se samo školujemo, a ne primjenjujemo to što smo naučili, opet ćemo u sebi osjetiti ono nezadovoljstvo, jer nismo to, ajmo reći, naplatili to svoje znanje. Sve što sam planirala moram i ostvariti. To ne mora biti istina, to je ono uvjerenje. Može biti kod poduzetnika dobro, jer kaže poduzetnici ne moraju ostvariti svoj poslovni pothvat u jednom određenom periodu, da se zadaju nekakav godišnji plan. Stvar je da se to može ostvariti njihovo i nakon nekog dužeg vremena, ali bitno je da se ostvaruju. Međutim, isto insistirati da se mora ostvariti, a vi ste dobili negativan ishod, dobili ste odbijenicu, niste potpisali ugovor. Tu onda kaže treba znati plivat, treba biti fleksibilan, treba vidjeti možda se to s razlogom dogodilo i opet to vam sve onda vodi vašem osjećaju kako biste vi mogli biti taj koji promovira optimizam i bolju neku perspektivu.